Juraj Križanić rođen je u Obrhu, nedaleko Ribnika, 1618. godine. Hrvatski mislilac, filozof, teolog, pisac, jezikoslovac svoj dramatični, bogati životni put podredio je smislu hoda čovječanstva kroz vrijeme, kako je zapisao velikan hrvatske misli našeg vremena i križaničolog, svećenik, sveučilišni profesor emeritus, teolog, povjesničar kulture, pjesnik dr. Ivan Golub. U nekoliko će nastavaka objasniti povijesni put i djelo Jurija Križanića od Obrha do pogibije pod Bečom. Juraj Križanić se je hrvatski nazivao Križanić, a po latinjeno ime mu je bilo Križanius, a talijanski oblik bio je Križanio. Svi životi počinju sa osnovnim podatkom kada i gdje se je rodio. Juraj Križanić se je rodio u Obrhu i zapisan je u maticama sveučilišta u Grazu. Juraj Križanić iz Obrha, Hrvat, plemić. Georgius Križanius, Croata Obarhiensis nobilis. A kad je on govorio o svome rodnom kraju ili kada su drugi u ispravama bilježili njegov zavičaj, tada se je taj prostor u nazivlju širio. Tako je Križanić nazvan Obarhiensis iz Obrha, ali je nazvan i Ozalijensis iz Ozlja. I nazvan je Karlo Stadijenzis iz Karlovca. To je običaj inače, da ljudi kad dođu u daleki svijet trebaju zapravo reći mjesto koje je tomu svijetu poznato. A Ozalj i Karlovac su mjesta koja su bila poznata evropski. A Križanić je bio putnik, student i djelatnik u inozemstvu. Sva ta mjesta sam prohodao tragom Jurija Križanića. Što je trag? Trag je preostala prisutnost onoga koji ga je utisnuo. A kada se Križanić rodio? Nema zapisa sa datumom rođenja. Ali ima zapisa gdje Križanić ili drugi o Križaniću pišu koliko mu je godina. Pa se iz toga onda odbrajanjem može zaključiti kada je rođen. Juraj Križanić se rodio, opći je zaključak, 1618. To je godina izbijanja 30-godišnjeg rata, vjerskog rata. Zanimljivo da Križanićev život počinje dakle u vrijeme rata. A kako završava, to ćemo ispripovijediti. Negdje sam napisao, u knjigi piše, da je Bog čovjeka od zemlje napravil. Je, ali od one zemlje na kojoj se čovjek rodi. To važi i za Jurija Križanića. On se je rodio u zemlji Hrvatskoj, u zavičaju koji je on označio oko Kupiriki, među Vunoju i kupuju rikami. Rodio se je, kaže on, u predjelu triju gradova utvrda, a to je Ribnik, to je Dubovac i to je Ozalj. To on smatra svojim zavičajem.
koje je značajke taj zavičaj imao i koje su se upisale u njegov život. Ponajprije, na crkvenom području. On je rođen u gospodarstvu seoskomu Obrh, a u Župi Lipnik. Kršten je u Lipniku. Latinski? Ne, nego staroslavenski. I u tom kraju, kad sam već spomenuo Župu, treba reći na domak je Žumberak. U Žumberku su Vlasi i Križanić je imao iskustvo te blizine. A na drugoj strani su Turci pred kojima su njegovi preci izbjegli u ovaj predio. Tako da možemo reći da je Križanićevo djetinjstvo obilježeno ovim značajkama. Ponajprije glede jezika. Jezik kojim se govori u Križanićevom zavičaju je trodijalektalan. To jest, postoji kajkavski, čakavski i štokavski dijalekt ili narječje. U njegovu zavičaju oko Ozlja postoji narječje koje je stopljeno u jednu cjelinu. Tako da se je u Križanićevom djetinjstvu u njegovu zavičaju govorilo jednim, možemo reći, zajedničkim narječjem kajkavštine, štokavštine i čakavštine. To će on ponijeti u svoj život i na tome temelju će kasnije graditi jedan zajednički sveslavenski govor sazdan od hrvatskoga, staroslavenskoga i drugih slavenskih jezika. Tomu će se pridružiti njegovo poznavanje grčkoga u školama, a to je da su Grci imali uz pojedina narječka, jonsko, dorsko, da su imali zajedničko narječje, zajednički grčki govor. I jezik Križanićevog zavičaja utkan je u Križanićevo biće. Nadalje, što je bilo značajno za njegov zavičaj, jest granica s Turcima. Prijetnja Turska. Ali još nešto. Prisutnost u vojnoj krajini njemačkih časnika koji su izmicali nadleštvu hrvatskog bana i osorno se bahato ponašali. I tako da je Križanić u djetinjstvu stekao zazor prema Njemcima koji će ga pratiti cijelog života uz izuzetak pojedinih Njemaca. Napokon, kako sam spomenuo, u Žumberku su pravoslavni Vlasi koji su i grkokatolici povezani sa zagrebačkom biskupijom, a neki nisu to. I otimlju se pokoriti se vlasti bana i priznati nadležnost zagrebačkog biskupa. Križanić utvrđuje u djetinjstvu da je podjela Slavena
na katolike i pravoslavne, kobna, ne samo crkveno, nego i narodno. Troje je, dakle, Križanić upio kao dijete, dječak u svome zavičaju. Zajednički međudijalekt, zajedničko narječe, kakavstine, štokavštine i čekavštine, skupa sa staroslavenskim, na kom se obavljala služba Božja. Nadalje, upio je prisutnost Turaka na granicama i Njemaca uz granicu, vojnoj krajini, koji su se ponašali tako da se je svijet prema njima osjećao nevoljko. I napokon vjersko iskustvo, da su tu na domak bili Vlasi, pravoslavni, i Križanić je onda tu zaključio da bi bilo važno i dobro da se poradi na crkvenom sjedinjenju. Otac Križanićev, Gašpar Križanić, bio je časnik, oficir Kozrinski, i u ime službe uživao je dvor Oprh. Nadao se da će njegov sin Juraj nastaviti njegovim stopama, biti također vojnik, časnik u četama Zrinskih i u to ime uživati taj dvor. Međutim, nije se to zbilo. Otac je umro rano, Križanić je ostao siroče, po ondašnjim propisima majka nije mogla biti skrbnik, tutor, nego je to morao biti muškarac i bio je jedan odličnik iz Krajinske. No, on je očito posredovao da je Križanić otišao u gimnaziju u Ljubljanu. A nakon gimnazije ide na studij filozofije u Graz. I tu, ako sam dobro zapamtio, 1635. postiže stupanj magistra i onda ide na studij teologije. U Zagrebu nema tada još teologskog studija i zato odlazi u Bolonju. U Bolonji je Ilirsko-Ugarski zavod, Hrvatsko-Mađarski zavod, i u njemu je Križanić pitomac i na sveučilištu studira. Tu mu dolazi u ruku knjiga Antuna Posavina zvana Moskovija. Tko je Antun Posavin? On je Isusovac kojega je papa poslao u Moskvu k caru Ivanu Groznomu radi utanačenja ugovora saveza Lige protiv Turaka, od kojih bi trebalo osloboditi zaposjednute krajeve. Posavin nije postigao taj dogovor, ali je nešto drugo postigao, a to je da je napisao knjigu o svojemu poslanju pod naslovom Moskovija. Naime, ono doba zemlja, koju mi zovemo danas Rusija, nije se zvala Rusija, nek se zvala Moskovija. Križaniću je ta knjiga došla u ruke, iz nje je saznao koliko je Slavena pravoslavne vjere, vidio što Posavin predlaže da se napravi i knjiga je bila prekretnica za njegov život.
ostavlja Bolonju, odlazi u Rim i kani on ići u Moskoviju tragom koji je utisnuo po Sevini. Stupa u Grčki zavod da tu uči teologiju i da se spremi za Rusiju. Tu ima za učitelja Grka Leona Alaciusa koji se odlikovao teologijom pomirenja između pravoslavlja i katoličanstva. I Križanić će upiti taj duh pomirenja sa pravoslavljem. 1641. Križanić piše predstavku svojemu poglavaru Francesku Ingoliju, tajniku Kongregacije za širenje vjere, o svojim osnovama. I to je da ide u Moskoviju i da tamo poradi evo na čemu. On želi da se ostvari ono što je već bio Posavino započeo, što je bila žudnja Rima, a to je Liga protiv Turaka sa ostalim evropskim vladarima i Rusijom. I da se ostvari jedinstvo crkava, pravoslavne i katoličke. U tom smjeru predlaže on svoj put. Sasvim drugačiji od onih puteva kojima su išli njegovi prethodnici. Rim, papinski Rim, pokušao je uspostaviti dodire sa Rusijom diplomatskim putem, kakav je bio netom spomenuti. Pokušao je također vojnim preko Poljske. Nijedan nije dao dobar ishod. I sada ovaj mladić od 23-24 godine predlaže kulturološki put, put kulture. On veli, on želi ići u Rusiju i raditi na prosvjećenju Rusije. I kada budu uvedene znanosti i umijeća, lako će biti razgovarati o pitanjima vjere. A onda će on na kraju caru predložiti i stvaranje lige, saveza protiv Turaka. On ne kani ići propovijedati u Moskoviju, nego ići na carski dvor, biti bibliotekar, biti savjetom caru na ruku, poraditi na jeziku, na prosvjećivanju. Križanić je, možemo u riječ reći, prorok mesijanstva kulture. Mesijanstvo i spasenje. Križanić je uvjeren da se kulturom može ostvariti veliki san, a to je jedinstvo crkava, oslobođenje osobito slavenskih naroda od turskoga jarma. Kako su to primili njegovi poglavari? Francesco Ingoli, koji je to pročitao, a ja sam otkrio original u Moskvi, Križanićev rukopis, stavio ruku na taj spis i rukovao se s Križanićem, jer je to pisala njegova ruka. Njegov poglavar Ingoli je na sreću zapisao da ovaj mladić je uzoran, da njegove misli nisu nemoguće, da je vidio njegove spise, izrazio pohvalu. Ukratko, Rim je shvatio jedno. Diplomatski, vojni putevi nisu pomogli uspostavi veze s Rusijom, ali ovaj predlaže put kulture za povezivanje s Rusijom. Novi put. Križanić završava studij, postiže doktorat teologije,
zarađene za svećenika 1642. Piše zagrebačkom biskupu u Vinku, oprostite, Vinkoviću, i izražava radost sa svojih osnova, osobito jednu tugu izražava, a to je da njegovi su narodnjaci se srame svoga hrvatskog ilirskog jezika, da se lažno diče da su zaboravili hrvatski. Davno, dakle, prije Pavla Štosa, Križanić govori i Hrvati hote zabit svoj govor. A on veli da je skupio poslovice narodne hrvatske, da je sastavio gramatiku. To bi bila prva hrvatska gramatika pisana hrvatski. Bartol Kašić je napisao prvu gramatiku, ali latinski. Ja sam u grčkom kolegiju prevrtao spise da nađem tu gramatiku, ali ju nisam našao. Križanić je mlad kada je završio studij. I papa i također drugi poglavari zaključuju da ide najprije u domovinu, da malo uznapreduje u dobi i da onda ide u Rusiju. I dobiva odluku, papa na sjednici zaključuje, Inocent X, neka Križanić ide okušati se najprije kod pravoslavnih vlaha u Žumberku, da bi onda išao poslije u Rusiju. Ad valachos montis veletrii. Dolazi u domovinu u rujnu 1642. I sprema se za ovo na što je poslan. Međutim, njegov biskup i zemljak Benedikt Vinković iz Jastrebarskoga, on umire. I Križanić je ostao bez zaštitnika. Nasljednik Vinkovićev nema to zanimanje za pravoslavne koje je imao Vinković. I Križanić je ostao na tomu šta sad s njime. Ponudili su mu da ide u Bolonju i da bude rektor u onome zavodu kojem je pred koju godinu bio pitomac. Petar Zrinski, njegov skoro vršnjak, s kojim je bio u Ribniku i dolazio iz Obrha u Ribnik, zove ga na svoje dvore. Da bude njihov svećenik i da bude učitelj njihove djece. A Frankopan ga poziva opet u Karlovac. A Drašković mu daje izglede da će sjesti na biskupsku stolicu. Sve zamamno, jedno zamamnije od drugoga. Što je od toga Križanić prihvatio? Ništa. Sve je otklonio. S kojim obrazloženjem? Da ga udobnosti dvora ili čast u Bolonji ne bi odvratile od njegove osnovne zamisli da ide u Rusiju. I šta je prihvatio? Da ide za župnika, običnog župnika u Nedelišće. A Benedikt Vinković ga još dok je bio u Rimu imenovao zagrebačkim kanonikom. I on je bio zagrebački kanonik i kao župnik u Nedelišću.
Zašto je išao u Nedelišće? To je nedaleko Čakovca, a u Čakovcu je Nikola Zrinski i čuvena biblioteka Zrinski, gdje je Križanić mogao ići u biblioteku i raditi. Mene je zanimala ta biblioteka. Nalazi se u Hrvatskoj sveučilišnoj i nacionalnoj knjižnici. Prelistao sam je i gledao sam one knjige koje Križanić navodi u svojim dijelima. I šta sam opazio? Da su podcrtana u tim knjigama ona mjesta koja Križanić citira i navodi u svojim dijelima. Očito je Križanić je čitao te knjige. Dolazi u Zagreb, stanuje točno preko puta Zagrebačke bogoslovije, danas Kaptol 7, kod prepošta Kaptolskoga. I poslije toga odlazi za župnika u Varaždini. Varaždin je tada drugi glavni grad Hrvatske. Sabori se održavaju u Varaždinu. To je bio sabor koji je tražio da se makne Miles Germanicus, njemački vojnik iz određenih područja. Tu kao župnik je bio Križanić sa Zrinskima i sa drugima velikašima. U Varaždinu je Križanić župnik, kanonik zagrebački. Nije on slutio, samo je jedan znao, onaj na nebesima, da će onaj koji će se Križanić godinama baviti, Ivan Golub, postati začasni kanonik varaždinski. I za ovu prigodu sam se obukao upravo u tu odoru varaždinskoga začasnoga kanonika, da se vidi onako kako je Križanić bio obučen. Jer se nije mijenjalo stotinama godina ono što je jednom postavljeno. Tu je Križanić čekao kad će mu doći poslanje da ide u Rusiju. Došlo je. Poglavari grada Varaždina dali su Križaniću svjedočanstvo o njegovome radu u Varaždinu. On je od svjedočanstva ponio sa sobom, pisano je latinski. Ja sam ga preveo na hrvatski. Ovo je moja knjiga o Križaniću, bibliofilsko izdanje, 333 primjerka. Prvi primjerak je dobio papa Ivan Pavao II, koji će evo sada u travnju biti proglašen svetim. Postoji slika kako mu ja knjigu uručujem. Stigli smo tako i do vremena kada se Jure Križanić zapućuje u Rusiju. U gradu Varaždinu teška se srca razdvajaju od svoga kanonika koji će svoju misiju nastaviti u dalekoj Rusiji, te mu za tu svrhu pišu svjedočanstvo na latinskom. U idućem nastavku pratimo put i djelovanje ovog velikog Hrvata 17. stoljeća rođenog u ribničkom kraju u Obrhu.